Pa ovo je dobra vest, iako pričamo o nekoj vrsti problema, ali ovo je potencijalno rešenje problema. Američka agencija za lekove odobrila je za upotrebu prvi brzo delujući sprej za nos kompanije Pfizer, dizajniran za lečenje migrene. Očekuje se da će lek, koji se inače prodaje pod imenom Zavzpret, biti dostupan u apotekama u julu 2023. godine. I sad je pitanje da li će nazavni sprej biti spas za sve koji imaju migrene. Zašto nas uopšte boli ta glava kad počne da nas boli? Koliko su i da li su migrene stvar genetike? I šta je razlika između migrene i glavobolje? O tome ćemo sa profesor doktorom Rankom Raičevićem. On je neurolog i predsjednik Društva neurologa Srbije. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro. I onda najđemo mi na vest da je direktorka kompanije Pfizer rekla da je sprej nešto što predstavlja značajan napredak za ljude sa migrenom kojima je potrebno oslobađanje od bola i koji preferiraju alternativne opcije u odnosu na oralne lekove. Faza 3 studije o leku otkrila je da je donao olakšanje bola nekim obolelima od migrene za samo 15 minuta. I ovo sad deluje kao stvarno čarobni štapić ako pričamo o ljudima koji boluju od migrene. Pošteno da kažemo, prva rečenica koju je koleginica rekla je činjenica da je donijeće olakšanje i bit će pomoć u liječenju migrene, a ovo što ste i u uvodu sami dobro rekli, da li je to stvarno rješenje i da li ćemo mi s ovim da riješimo problem migrene, nažalost nećemo riješiti za sve pacijente sa migrenom. Kao što je to uvijek običaj, imamo različite ljude i svi smo različiti, tako da ista terapijska supstanca ne djeluje kod svakog isto i to ne samo za migrenu, nego u svim oboljenjima. Pa svi imamo omiljene lekove za glavu. Ovo jeste jedna značajna pomak prije svega u načinu administracije, jer zbog toga što je nosna sluzokoša jako prokrvljena, resorpcija lijeka je jako brza i stvarno efekat koji traži da prekinemo glavobolju, mi imamo i do 15 minuta, čak i očekivano i kraće, tako da je to veoma značajno za sve te ljude koji imaju tu epizodu koju samo oni znaju dobro da opišu, dramatičnog iskustva migrenske glavobolje kada satima ne mogu da se pomjere iz jednog ćoška i gdje im svaka, apsolutno ništa ne djeluje i samo čekaju da prođe. Ovo je znači supstanca koja ima taj brzo delujući efekat i jeste rješenje kada, a osobito kada mi imamo ljude koji ne mogu da gutaju, iz različitih razloga, ili su alergični na neke preparate, ili način administracije nije moguć zbog njihovog, recimo, i duševnog stanja ili nekih drugih razloga. Međutim, pomak u liječenju migrene već postoji unazad par godina, a ja hoću da kažem da i naša država i Republički fond i regulatorno tijelo i Centralna komisija za lijekove naše države već u nekoliko mjeseci unazad registrovalo monoklonsko antitijelo koje također prekida ovaj početak i atak glavobolje i on se može dobiti putem konzilijarnog mišljenja u tercijarnim zdravstvenim ustanovama ili na predlog ljekara iz tercijarnih zdravstvenih ustanova, ali postoje indikacije koji su to pacijenti s migrenom koji mogu dobiti ovo antitijelo. Dakle, to su injekcije. Tako je. One se daju podkožno, vrlo lako, čak i mogu i sami pacijenti. Kad počne migrena. Kad počne migrena i uvijek je u migreni bitno da se lijek i ovaj nazalni sprej da što prije, jer su efekti bolji, ali za nazalni sprej u toj studiju koju ste citirali imamo podatak da čak i ako zakasnimo da imamo efekat, što će reći za neke druge preparate mi ako smo ih davali, a migrena već počela, nismo imali ovako ipak odložene dobre efekte. Tako da su ove dvije vijesti značajne i u neurološkoj zajednici, a osobito su značajne za te ljude koji ni malo i oni su praktično migrene su prve glavobolje po učestalosti u svim primarnim glavoboljama i one zahvataju prije svega žensku populaciju u velikoj prevalenciji i to baš u periodu kada su najviše radno aktivni, u tom periodu života. Tako po troškovima života, po troškovima liječenja, kada izuzmemo što se kaže i direktne i indirektne troškove, migrene u neurološkim bolestima na drugom mjestu odmah posle moždanog udara, bolesnici s moždanim udarom zbog invaliditeta dugo su van radnog posla, a pacijenti s migrenom zbog tog nevjerovatno dramatičnog ataka kada su oni nesposobni za porodicu i za najbliže, a kamoli za radni proces, ti indirektni troškovi su zbog njihovog izostanka s posla i zbog pada produktivnosti i bilo kakvih aktivnosti na drugom mjestu. Tako je, pa ja poznajem ljude koji imaju migrene i meni je to uvijek bilo neverovatno. Da su, oni se isključe iz života. Isključe se, nema ih po 2-3 dana. Tako je. I nažalost to jesu. Dakle, sede u mraku, smetaju im zvuci, smeta im svetlo. Miri, smeta se, dobijaju takve atake i glavobolje, i mučnine, i povraćanja. Mi imamo jedno stanje u neurologiji koje se zove status migrenozus, kao što je status epileptikus, kada taj status, odnosno ta glavobolja, toliko traje i praćena je toliko tim nuspojavama tipa mučnine i povraćanja, da oni moraju da budu primljeni u bolnice, da bi im se nadoknađivala tešnost, da ne bi ušli u metabolički i hidroelektrolitni disbalans. Koliko može da traje dugo migrena? Ona najčešće traje nekoliko sati, a može da traje satima, može da traje nekoliko dana, a u statusu migrenozu može ta glavobolja da traje nekoliko dana u tom stepenu da je neizdrživa. I onda moraju da se prekinu na svaki način ovi drugi propratni, koji su možda i opasniji, neurovegetativni, a to je mučnina, povraćanje. Znate, kao što i znate, povraćanje može zbog gubitka kalijuma da uvede i u poremećaj srčanog ritma, može da bude ozbiljno ugrožavanje metaboličkog sindroma, da se razvije težak metabolički sindrom. Migrena kao jedan predstavnik primarnih glavobolja na veliku sreću u 95% slučajeva je rešiva sa sadašnjom terapijom i ne zahtijeva ovo što mi pričamo. Ali u 5% slučajeva je ona ozbiljno internističko i neurološko i praktično stanje koje zahtijeva multidisciplinarni tretman. Da, veliko je to olakšanje. Dakle, za 95% ljudi koji boluju od migrene imamo rešenje. Ali mi recite, šta je definicija u stvari migrene? Migrena je recimo primarna, što znači da iza nje ne stoji niti tumor, niti infekcija, niti neki organski supstrat. Paroksizmalna, što će reći da ne možemo da imamo obrazac javljanja, javlja se potpuno kapriciozno. I epizodična, znači javlja se u epizodama koje imaju određeno trajanje, spontano ili prekinuto lijekovima, i praćena je neurovegetativnom fenomenologijom. A na koliko se javlja? Javlja se najčešće, znači ona se javlja najčešće 1 do 2 puta mjesečno. A toliko često? To su te takozvani klasični nataci. Može da se javi i češće kada su to, što se kaže, oblici koji bi zahtijevali čak i primjenu. Ako se javlja više od 4 ataka mjesečno koji imaju onesposobljavajući karakter, to je ta jedna od indikacija da se prepiše tim ljudima monoklonsko antitijelo. Nekad se javljaju ataci vrlo ređe, pa imamo imamo mjesece koji prođu bez migrenske ataka. Ali ono što potencira migrenu je pušenje, deprivacija sna, neke vrste namirnica, prije svega namirnice bogate tiraminom, to su ovi dimljeni sirevi, nažalost crno vino, neke vrste mesa, tako da znaju... Crvenog mesa, ja? Ne znaju pacijenti s migrenom šta se desi kada oni nešto pojedu ili popiju, već su naučili šta im to u tome smeta. A recite mi, je li migrena može... San je veoma bitan. San je veoma bitan. Važno je da se spava. Tako, ako ima... Ne dugo, ne baš ono što mora da bude san, otprilike ne duži od 8 sati, a ne kraći od 6 sati i da bude u kontinuitetu. Nije isto spavati 4 puta po 2 sata ili 1 put 6,5 sati. A recite mi, profesore, recimo neko nema do 40. migrenu, ali može da mu se javi? Može, nažalost može, to je neobičajeno. Znači nije ona genetska samo? Nije uobičajeno, ali može da se javi jer ona jeste genetski determinisana, ali ne u smislu klasičnog nasleđivanja, pa ja imam gen, imaću migrenu. To su gene različitih prodornosti. Vi i ja imamo taj gen, ali i zbog različitih drugih i zbog gena, i zbog našeg različitog načina života, vi ćete dobiti, ne daj Bože, u nekom periodu, a ja u drugom periodu, ako budemo imali neke druge faktore rizika koje smo aktivirali. Pa ako budemo izostajali, pa ne spavamo adekvatno, pa ne vodimo računa o ishrani, može se ta takozvana latentna forma gena koji je tu, ali nije aktiviran, aktivirati u jednom trenutku. Može to da bude u 15. godini, nekad može da bude u 25. a vjerujte da imaju migrene ranog dečijeg uzrasta. Mi imamo djecu koje imaju po 2-3 godine, a imaju već migrenske glavobolje. Je li moguće? Moguće. A kako se oni leče? Oni se liječe na sličan način kao i odrasli, s tim što su doze lijekova prilagođene, ali migrena je najčešće, srećom, najčešće u ovom periodu rane adolescencije jednog vrlo, što bi se rekao, produktivnog života do 45. godine, i tada počinje da da mijenja karakter ili prelazi u hroničnu tenzivnu glavobolju ili prolazi u neke druge vrste glavobolja ili uopšte prestaje, ali ipak nije iznenađenje ako se javi u kasnijem periodu kao što i... Ali recite mi, profesore, kako razlikujemo danas glavobolju i migrenu? Glavobolje, sve što spomenuo glavobolju, migrena jeste glavobolja, ali s tipičnih karakteristika i nama u dijagnostici, kada prvi put vidimo čoveka, je najbitnije da razlučimo da li je glavobolja primarna ili sekundarna. Šta to znači? U primarnoj, znači glavobolja je posljedica nekih biohemijskih, genetskih, što bi se reklo, načina života, a sekundarna je glavobolja posljedica, odnosno znak nekog ozbiljnog oboljenja ili tumora, ili aneurizme, ili hipertenzije, ili šećerne bolesti. I to je, znači, prvi. Migrena spada u primarne, što će reći da ona nema organski uzrok, a druga je karakteristika glavobolje, način javljanja, ona je prije svega vaskularna glavobolja, imamo onaj pulsirajući karakter, one su najčešće jednostrane glavobolje. Nije to kliničarima teško da razluče, ali u svakom slučaju prvi put kad se jave ljudi moramo da ih stavimo u dva koša. Ili je primarna ili sekundarna i onda imamo te... Dobro, i to, a mi pričamo o primarnoj. To je primarna i migrena. Dakle, dođe lepo vreme, proleće nam je stiglo, kreću malo i alergije, kreću drugačiji vremenski uslovi od onih na koje smo navikli u ovom zimskom periodu. Recite mi, to je vreme glavobolja. Jeste. I to baš pričao sam i sa kolegama koji imaju neke druge vrste glavobolja i neke druge nuspojave ovog lijepog vremena, ja ih tako zovem. Mozak čoveka ima 11 milijardi baterija niske snage. On je električni aktivan, to je struja, električna do duše, vrlo niske snage, ali struja. I iza te struje i ispod te struje, kao u bateriji, imamo pozitivni pol i negativni pol. Znači, ove promjene, prolećne, tada su i meteorološke, i temperaturne, i sve promjene najizraženije, mijenjaju na elektrisanje naše hemisfere. I to na elektrisanje, ako se brzo mijenja i često se mijenja, stvara uslov da se pojavi, odnosno okidač za razvoj tog talasa, mi to kažemo da budem precizniji za gledaoce, tog talasa koji je okidač depolarizacije, odnosno pojave tih struja koji su izvan opsega u kojima mozak regularno radi. Tako da migrenu vrlo često ponekad ne možemo da razlikujemo od epilepsije u EEG-u, jer također i tokom migrenskih napada izbijaju oni takozvani električni šivci kada radimo EEG, jer je proces te neravnoteže sličan s tim što sa srećom kod migrene nema kapacitet da izazove potpuni dešarž, odnosno da ta struja bude tako jaka da ugasi kompjuter, jer epilepsija je praktično gašenje električne aktivnosti da bi se mozak resetovo. Kod migrene ne samo on tom strujom nadražuje određene jedra, prije svega petog živca, koji onda izbacuju neke medijatore koji nadražuju jedra koji izazivuju bol. I ta jedra onda naprave dalja pražnjenja koja onda prave krug i taj krug napravi put tokom čitave hemisfere. Mi to zovemo taj takozvani marš struje tokom migrene. Elementi nove terapije je da ta marš te takozvanog putovanja te struje mozgom bude prekinut. Da vam kažem, niko nam nikada nije objasnio ovako precizno, pa ne, fenomenalno i mnogo vam hvala na tome. Samo mi objasnite što je taj marš intenzivniji kod žena nego kod muškaraca. Zato što su žene, što se kaže, više spremne da unose i emocije u svoj život i imaju, nažalost, što se kaže, teže se ukalupljuju u ovaj obrazac da sve bude, narodski rečeno, da budem grub, da je sve, znate kako, mi se lako muškarci naviknemo da budemo razmaženi i nama je sve dato i zadato. Žene stalno moraju da se preispituju i ta vrsta je vezana prije svega za ovu vrstu emocionalnog obojenosti života i doživljaju života, a druga je stvar vezana, mi se hormonski razlikujemo i neke vrste hormona koje su praktično i zamišljene da čuvaju život, su također mogući okidači migrene. Tako da mi imamo pojavu migrene kod žena koje uzimaju kontracepciju češće nego uobičajeno, jer se daju ta ti hormoni koji baš utiču na tu vrstu mogućnosti da se razvije ovaj marš. Sve u svemu ovako statistika kaže da je glavobolje jedno od stanja koje je najčešće kod pacijenata širom sveta i da čak pola svetske populacije pati od glavobolja. Da, i to je nešto što je stvarno nevjerovatno. Ja kažem, rijetki su srećnici koji tokom svog života nisu imali ovo neprijatno iskustvo. I oni su stvarno srećnici jer glavobolja, makar bila benigna po svojim mogućnostima, nikad nije benigna po svom ispoljavanju. Jeste. I samo mi recite za kraj, da li i kod obične glavobolje važi pravilo o kojem smo pričali na početku? Čim osjetite malo glava da boli, popite lek. U svakom slučaju ne treba treba taj put glavove da se prekine. Ne treba da boli glava. Ne treba da boli glava, treba samo izabrati siguran lijek, to su za te lake glavobolje, to su paracetamoli i ti derivati, jer jednostavno je dovoljno da se prekine taj lanac glavobolja, jer sama glavobolja ako traje izaziva brojne biohumoralne poremećaje koje mogu da budu okidač nekih stanja koje nisu dobre. Koji nam apsolutno nisu potrebni. Mnogo vam hvala, profesore. I eto, nadamo se da kad bude ovaj lek, krenuli smo od spreja za nos kompanije Pfizer, koji će biti registrovan sredinom ove godine u Americi, dakle protiv migrena, a onda, znate kako već to ide, to smo već naučili, svaki lek koji se registruje u Americi za 6 mjeseci stiže i u Evropu i kod nas.